Dajte možda nama nekakvu uputu što bismo mi trebali kao društvo mijenjati da bi Melisa i sve druge Melise bile sigurnije, da bi živjele u humanijem i boljem svijetu. Srele smo se na modnoj revi krajem prošlog mjeseca, ne, krajem prošle godine, tako je. I baš ste mi se činili posloženom, dakle, ne samo sa obrazovanjem stekli neko zvanje, nego ste ostvarili socijalizaciju i još je više produbili. Dakle, imate puno prijatelji, imate poštovanje. I kad sam najavila da ćete mi biti gošće, ja sam preko 200 poruka dobila. Hvala vam. Dočenje, kako je Marina lijepo rekla, vi najbolje znate kako živite i kako bi mogli još bolje živjeti. Možda je važno da vi spomenete i svoju udrugu, jer vi ste članica svoje udruge distrofičara u Istri.